10. septembra 1995. godine oslobođeni su Aljkovići i Seona, posljednje okupirane teritorije općine Banovići. Ovaj datum obilježava se kao dan općine, a Seona i Aljkovići danas svjedoče koliko se napora uložilo u posljeratnom periodu na obnovi kako uništenih domova, tako i cjelokupne infrastrukture za normalan život mještana. Vidljivo je iz razvoja ove mjesne zajednice da posle svih ovih godina da je ova mjesna zajednica infrastrukturalno sigurno jedna od najboljih i da su normalno ovi građani bili ti koji su bili inicijatori, koji su zajedno sa načelnikom opštine i sa općinskim vijećem svojim inicijativama i svojim radom doprinijeli da ova mjesna zajednica bude ovakav da kažem, oblik, status i da ima ovako razvijenu infrastrukturu. I ja se nadam da će period koji je ispred nas pokazati da je to bilo ispravno i da ćemo mi u narednom periodu položiti još više i vremena i truda da na osnovu njihovih zahtjeva ovu stvar još više uredimo. Ima tu još stvar da se radi i oko vode i oko rasiti, ali evo opština Banović je uvijek imala da kaže jedan poseban odnos prema ovim mjesnim zajednicama Aljković i Seona koji su bile jedine izbjegličke mjesne zajednice sa prostora općine Banović. Vodeći računa o ravnomjernom razvoju svih mjesnih zajednica, općina Banović je između dva praznika uložila oko 3 miliona konvertibilnih maraka u realizaciju infrastrukturnih projekata, istakao je na svečanoj akademiji općinski načelnik Midhat Husić. U oblasti putne infrastrukture uložili smo oko 1.100.000 konvertibilnih maraka rekonstrukcijom 15 dionica u 10 mjesnih zajednica. U oblasti vodosnabdijevanja i zbrinjavanja otpadnih voda planirana su ulaganja u iznosu od 1.200.000 konvertibilnih maraka kroz izgradnju i rekonstrukciju 8 mjesnih vodovoda i jedan kanalizacioni sistem. Do danas smo uspješno završili 4 projekta, a do kraja godine planiramo završiti i preostali 5. U oblasti energetske efikasnosti i ove godine napravili smo značajan iskorak. Projekat kojim se posebno možemo pohvaliti ove godine je izgradnja aneksa Doma zdravlja. Vrijednost ovog projekta je oko 700.000 konvertibilnih maraka, a realiziran je uz pomoć ambasade Sjedinjenih američkih država u Bosni i Hercegovini i mi im se ovom prilikom srdačno zahvaljujemo. Prema riječima premijera Tuzlanskog kantona Jakuba Suljkanovića, kvalitet života stanovnika općine Banović podignut je na više nivoa, u svim tim procesima značajnu ulogu imala je vlada TK. Prije nekoliko dana, kao svojevrstan poklon Banovićima, za ovogodišnji općinski rođendan otvorili smo oko 1600 metara savremene saobraćajnice prema Živincama, zašto smo putem direkcije cesta izdvojili oko 550.000 konvertibilnih maraka. To je samo početak, radove na tom putnom pravcu nastavljamo. Izvođači su već započeli rad na sanaciji preostalog dijela tog putnog pravca i očekujem da vrlo brzo Banovići u cijelosti budu modernom saobraćajnicom povezani sa drugim centrima u kantonu. Uz još dva kružna toka koja planiramo raditi, te rekonstrukciju ceste od Treštenice prema Poljicu, možemo reći da su ulaganja u putnu infrastrukturu sa kantonalnog nivoa kreću se negdje oko 5 miliona konvertibilnih maraka. Kako reče načelnik Husić, to su najveća ulaganja u posljednjih 30 godina kada je u pitanju putna infrastruktura regionalne ceste na području općine Banovići. Osim puteva, kantonalna vlada je pažnju posvetila objektima iz oblasti obrazovanja, ekološkim projektima, projektima upravljanja vodama, vodoprivrednim objektima, ali i oblasti sigurnosti. Povodom 10. septembra dodijeljeno je općinsko priznanje plakete općine ženskom košarkaškom klubu Rudnici Mrkog Uglja Banovići. Delegacije vlade i općine položili su cvijeće na šehidska spomen obilježja u Aljkovićima i Seoni, te na centralno spomen obilježje šehidima i poginulim borcima u centru grada. Na gradskom trgu priličena je gastro ponuda, a program obilježavanja dana općine završit će se tradicionalnim vatrometom.